Kao trener svjetskog prvaka i osvajača svjetskih i europskih medalja, svakodnevno se susrećem s važnosti pravilnog izvođenja vježbi u tjelesnoj pripremi ili rehabilitaciji. Kineziolozi su dio multidisciplinarnog tima koji mogu pomoći i osobama oboljelima od raka vrata maternice u procesu rehabilitacije ili nakon kirurškog zahvata. Važno je postupno povećavati intenzitet i opseg vježbi, vodeći računa da se ne izazovu neželjene ozljede kao posljedica preforsiranja ili nepravilnog izvođenja vježbi. Preporučujemo raditi vježbe trupa, obraćajući pažnju na pravilno disanje i kontrakciju mišića. Pratite redovno naše vježbe kroz koje vas vodi naši kineziolozi i herojski zadajmo udarac raku.